A reprezentacija Bosne i Hercegovine poražena je na Islandu rezultatom 1-0 i tako ostala bez šansi za plasman na evropsko prvenstvo. Gol smo primili u nadoknadi utakmice i tako krunisali katastrofalne kvalifikacije već četvrtim porazom u šest utakmica. Iako je ostalo skoro još pola utakmica do kraja kvalifikacija, već sada se možemo okrenuti ka baražu koji je na programu iduće godine i početi da pripremamo ekipu za polufinalni susret i nadamo se finalni susret u baražu. No ako i dalje budemo pričali kako pričamo i pravili kozmetičke promjene, a ne pokušati nešto konkretno uraditi i dokazati na kraju krajeva, onda je bolje i da ne igramo taj baraž na proljeće, jer očigledno je da ovo što trenutno radimo ne daje rezultat, a sama definicija ludila je raditi istu stvar i očekivati drugačiji raspad situacije. U ovom videu prvi dio ćemo posvetiti samoj utakmici, a u drugom dijelu neki moj personalni komentar na ovaj ciklus utakmica, kao i općenitu situaciju u A selekciji. Između ostalog pričat ćemo o formaciji, o stilu igre i igračima, naravno mehi kodri, a malo ćemo se dotaći i navijačke kao i medijske scene kod nas. Također slijedi i najava nekih novih videa koji će izaći ove sedmice za koje se nadam da će vam se svidjeti. Selektor Mehu Kodro je napravio tri izmjene za meč protiv Islanda u odnosu na Lichtenstein. Umjesto Adija Nalića, Mirale Mapjanića i Nemanje Bilbije šansu su od prve minute dobili Amir Hadžahmetović, Jusuf Gazibegović i Benjamin Tahirović. S tim da smo i ovu meču igrali s formacijom 3-5-2. Kasnije je to toko meča, ta formacija donekle mijenjana, igralo se na neprirodnim pozicijama bez neke veće logike na terenu s 52 napadača na terenu i tri defanzivca reklo bi se naravno malo ironično tražio se neki novi pristup igri ali nije bilo dovoljno od samog početka možemo reći da je sve bilo osuđeno na propast Utakmica na Islandu otvorena je borbenom i tvrdom igrom s obje strane, a veliki ulog se osjetio od samog starta. Šansi na početku utakmice gotovo da nije bilo, a lopta je nešto više bila u posjedu naše selekcije, što je bilo i za očekivati. Međutim, Islandžani su prvi zaprijetili u 15. minuti dalekometnim udarcem koji je otišao visoko preko gola Ibrahima Šejića, da bi odgovorio Amir Hadžahmetović pokušajem u narednom napadu koji također odlazi preko prečke. Isti igrač je u Ukratko nakon toga ponovo s distancije zaprijetio i slanđanima da, da bi se onda situacija smirila do samog finiša prvog poluvremena kada smo vidjeli nekoliko izglednih prilika za naš tim. Kako se odlazak na odmor bližio tako su i zabranici Mehe Kodre pojačali u napadu, tada smo imali dvije velike prilike prvo je Benjamin Tahirović izblokiran u 42. minuti da bi se isto dogodilo jer Medinu Demiroviću dva minuta kasnije. Napadač Augsburga bio je u sjajnoj situaciji na vrhu peterca, ali je jedan defanzivac Islanda spasio čist kol uklizavanjem u šut. Rezultatom 0-0 otišlo se na odmor, a u nastavku su Zmajevi zaigrali nešto ofanzivnije i krenuli po pobjedu. Prvu ozbiljniju šansu nastavku je imao BH kapitan Edin Džeko u 60. minuti. Na ubačaj Hadža s desne strane glavom je šutirao preko gola. Meho Kodro je u 67. minuti napravio prve izmjene te uveo svog sina Kenana i Miralema Pjanča. A odma je Pjanić sjajno namjestio gol šansu Džeki, no futbaler Fenerbača je promašio cijelu loptu petercu i najbolja šansa otišla je u nepovrat. Nakon što su cijelu utakmicu pod navodnim znacima spavali napokon, su i domaćini nešto pokazali u ofanzivnom smislu, a moglo je biti kobno po naš tim. U 79. minuti propustili su nevjerovatnu šansu kada je Torstenson promašio prazan gol. U završnici serija prilika za Zmajeva, no rezultat se nije mijenjao u našu korist. Prvo je Luka Menalo u 83. minuti sam s desne strane šutirao u vanjski dio mreže, da bi Nemanja Bilbija glavom iz peterca minut kasnije šutirao tik pored stative. Kada se činilo da će meć biti te završen bez golova, doživjeli smo novi šok. Zmajevi su u predposljednjem minutu primili gol preko Alfreda Bogasona i tako definitivno ostali bez šansi za plasmana euro jer nam Slovačka bježi čak 7 bodova 4 kola prije kraja. Sramota. Da su izgubljene šanse skroz nisu, jesu puno manje nego što su bile prije utakmice, ali moramo nastaviti da radimo, igramo. Ako se desi neko čudo pokušamo ga iskoristiti, a da nam sve to koristi za pripreme i nastavak kvalifikacija. U Martu kao što znate imamo baraž, cilj je isti, stvar je u tome što su šanse sada manje nego jučer. Ako pitate šta i kako, trebamo nastaviti na način na koji smo do sada radili. Ovo je tek početak i žao mi je što jučer nismo svojili. Ne bi, bilo is, ne, ne bi bilo isto imati 6 bodova i 7 bodova za ostatka, izjavio je Kodro nakon dolaska u Sarajevo. A na pitanje kako motivisati igrače, rekao je, futbal je takav, mi ćemo pokušati motivisati igrače, ali su oni profesionalci, znaju šta ja pričam, treba nastaviti. Ima nešto što je veće od rezultata, to je igra za reprezentaciju. Ako treba veća motivacija, ja je bar ne znam, ali igrači su profesionalci, znaju se odbraniti od takavih. I stvari i se A po meni opet kažem nema veće motivacije od igranja za boje svoje zemlje. Mislim da oni to znaju, a možete ih i pitati. Oni su dobri momci i dobri igrači i svjesni su svega što se dešava. Stanje na tabeli trenutno nakon šest kola je sljedeće. Bosna i Hercegovina zauzima četvrto mjesto na tabeli, odnosno četvrto i peto, imajući u vidu da imamo isti broj golova, odnosno isti broj bodova kao što i reprezentacija Islanda. Šest bodova, prvi je Portugal sa 18 bodova, oni su faktički već osigurali plasma na euro, druga je Slovačka sa 13 bodova, imaju četiri pobjede na kontu. Treći je Luksemburg koji ima 10 bodova, dakle 4 boda više od Bosne i Hercegovine. Ponavljam, selekcija Luksemburga ima 4 boda više od reprezentacije Bosne i Hercegovine u ovom trenutku. I zadnja, je, zadnja ekipa je selekcija Lichtensteina koja ima samo 6 bodova manje od reprezentacije Bosne i Hercegovine nakon 6 odigranih kola. Prije nego što dam svoj komentar na ovu utakmicu i cijelu situaciju, želio bih samo brzo da komentaršem ovu izjavu koju je dao Meho Kodro nakon dolaska u Sarajevo. I ona me moram iskreno reći donekle plaši. Plaši me iz tog razloga zato što Meho Kodro ono što priča, ja sam na kraju krajeva i pri ovoga videa i u više navrata rekao da sam skeptičan po onome što sve Meho Kodro nije rekao, a imao je priliku tokom preskonferencije da nam da neku malo jasniju sliku u stvari kako on reprezentaciju Bosne, Bosne i Hercegovine želi da vidi. Ali kada vi izgubite na Islandu kada je situacija takva kakva jeste i vi izađete pred medije ili bas barem mediji dočekaju kada sletite u, u, u glavni grad Bosne i Hercegovine i, i kažete otvoreno da e, se treba neko čudo desiti, da mi to čudo moramo eventualno da iskoristimo, ali ono što je po meni nekako najveća nelogičnost u cijeloj toj priči je kako Meho Kodro sam kaže da mi trebamo da nastavimo, da nastavimo na način na koji smo do sada radili i da je ovo tek početak. Ja, ja ne, ne mogu da shvatim u kojem svijetu Meho kodro živi ako je ovo što smo mi do sada radili dobra stvar i da je ovo nekakva eh, zvijezda vodilja kako da unaprijedimo i našu igru kako da budemo ozbiljnija reprezentacija kako da na kraju krajeva odemo na evropsku prvenstvo. Jer ovo očigledno što mi do sada smo radili nije funkcionisalo i ne vidim kako Meho Kodro kao jedan ozbiljan čovjek i jedan profesionalac može da kaže da mi trebamo da nastavimo na ovaj način. I da budem fair prema Mehi kodri možda on misli na ovu situaciju od kada je on došao u reprezentaciju Bosne i Hercegovine pa kada pa kaže evo ovi mjesec dana. Ali ni oni ni mjesec dana, ni ona godina dana prije Mehe Kodre nije bila toliko dobra da možemo reći da je to bio neki period gdje je Bosna i Hercegovina izgledala dobro. Tako da za mene je ta izjava bila veoma čudna, imao je još više izjava, ne možemo naravno stići sve da analiziramo, inače bi ovaj video bio predug i izdvojio sam ovu izjavu zato što mi je nekako najviše parala uši jer nisam mogao da vjerujem da, da, da čovjek izgovara takve stvari kao da smo se mi vratili sa pobjedom od 3 na Islandu, pa da mi moramo da nastavimo na ovaj način i da spremamo ekipu za baraž. Jedino što bi se složio sa njim je to da su naše šanse izgubljene i da mi moramo faktički da već sada počnemo da razmišljamo o tom baražu. Na pitanje isto kako motivisati igrače, mislim da... Svatam poentu donekle da se igrači moraju osjećati donekle i ponosni što igraju za Bosnu i Hercegovinu i da na kraju krajeva ne treba ti veća motivacija od toga, ali i ti si selektor i imaš svoje pomoćnike i vaše posao također da motivišu igrače. Imaju oni sigurno motiv da igraju za reprezentaciju Bosne i Hercegovine i žele da se pokažu u najboljem svjetlu, ali vi kao trener, vi kao selektor i kao pomoćnik morate da imate tu sposobnost da motivišete igrače na terenu, da motivišete igrače kada stvari ne izgledaju tako dobro, kada stvari idu nizbrdo, kada stvari se čine mračnima i da nema izlaza, nema onoga svjetla na kraju tunela. E tu vi kao selektor, tu vi kao stručni štab morate da uletite i da e, motivišete igrače na taj način i mislim da je tu došlo i do, do nesporazuma između možda novinara koji je postavio pitanje i samoga Mehe Kodre. Nastavljamo sa ovim mojim nekakvim osvrtom na utakmicu, imam dosta toga da kažem, pokušat ću biti što konkretniji, što jasniji, pa što kraći u, u nekim segmentima, možda za neke i, i paragrafe ćemo ostaviti za, za neku možda dublju analizu za neki drugi put ima tu i nekih najava neki novi videa što također želim da podijelim sa vama ali ajmo da krenemo sa, sa ovom utakmicom i sa ovim dešavanjima koji su najaktuelniji. i ja jedino što mogu da kažem i da se zapitam a sigurno da se i vi to sami pitate kuda stvarno plovi ovaj brod kuda plovi ovaj brod zvani reprezentacija Bosne i Hercegovine, možemo bez ikakve sumnje konstatovati da je, ako već do sada nije bio, da je definitivno sada jedan totalni raspad sistema u svakom smislu te riječi od cjelokupne situacije u nogometnom futbalskom savezu BIH do vodstva naših selekcija možemo tu i tekako spomenuti i omladinske selekcije vodstvo u našoj premije Ligi Bosne i Hercegovine kako se stvari tamo dešavaju ali odvijaju, pardon ali ostavit ćemo sada ipak na, na reprezentaciji Bosne i Hercegovine i na onome što smo imali priliku da vidimo, nažal u ovih zadnjih par dana kada je pitanje ova nacionalna selekcija naše zemlje ja stvarno ne znam kuda mi idemo ovo o, mi, mi se trenutno nalazimo na nekom moru negdje van e, civilizacije i to daleko van civilizacije i mi nemamo kompasa mi ne znamo kuda plovimo ne znamo kuda želimo imam E, imam nekakav dojam da čak i na tom brodu koji plovi imamo više kapitena i da imamo više ljudi koji, koji jedni kažu da možda na ovu stranu jedni na drugu i mi samo stagniramo samo plutamo nigdje ne idemo ni nikakvom cilju makar da možemo reći da, da, da idemo ka, ka nekom civilu da, da, da to sve izgleda veoma loše ili da idemo znači bukvalno stojimo u mjestu evo nekoliko godina ponekad se malo mrdnemo u pravi korak pa pomislimo da će stvari biti bolje a onda krene neka neka e, navala Nečega, neki val, nečega, i, i, i vratimo se na istu poziciju i sve tako iz početka, iz početka i pomalo je više postalo i dosadno pričati o mnogim stvarima jer. Ponavljamo iste teme i pričamo o istim problemima, pričamo o istim akterima, e, ništa se ne dešava u nekom pozitivnom smislu, ono malo što se desi u pozitivnom smislu, dvije, tri negativne, e, dva, tri negativna konteksta to odma sklone po strani i ne možemo da, da ni, da, ni da posvijetimo e, tu nekakvu pažnju kao onom je dobrom što se neka desi i... Veoma sam žalostan zbog te situacije, sigurno kao i vi. Nažalost, ja mogu samo pričati u moje ime, ali ja reprezentaciju Bosne i Hercegovine volim i ne, toliko vremena e, svog privatnog e, pružam reprezentaciji Bosne i Hercegovine i svim onim što se dešava u, u našoj selekciji, u našem savezu, u našem domaćem futbalu, ali čovjeku stvarno nekad i ovo postane višak i... i, i mora da se zapita koliko je vrijedno više pričati, derati se, čupati kosu za neke stvari koje očigledno niko neće da promijeni ili ako neko ima želju, ta se želja ugasi u ekspresnom vremenskom periodu. Tako da, taj nekakav, nekakav komentar koji bi imao kada je u pitanju cijela ova situacija u našem BiH futbalu je da crno nam se piše i, i, i ono što mene onda najviše frustrira u cijeloj su, toj situaciji je kada mi vidimo sve ovo loše sve ovo negativno što se dešava i onda čujemo kako se stvari poboljšavaju kako imamo kvalitet kako je ovo dobro kako ov, ovdje napredujemo tu smo bolji bla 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 Ljudi, dragi, pokažite to na dijelu, manje priče, više dijela i to je ono što će vam da se sudi, to je ono što će da vam se cijeni na kraju krajeva, a ne vaša priča, a ne vaši nekakvi 3D projekti stadiona, terena i šta ja već znam pokažite na dijelu ono što pričate, u stvari ne morate ništa ni pričati, samo to pokažite na dijelu i svi će da poštuju to i vjeruju kada vi nešto drugo spomenete. Ovo je sve ostalo prazne priče i spomenut ću malo kasnije i našeg predsjednika koji je nekako predvodi cijeli taj e, aspekt. Još konkretnije kada je u pitanju utakmica, ono što mene nekako najviše brine kada je u pitanju naša igra je to što mi i dalje forsiramo formaciju 3-5-2. Ja se pitam zašto mi forsiramo tu formaciju. Pitam se također i još dva pitanja. Zašto se ne zovu igrači na pozicijama koji pašu formaciji koju gaji u ovom trenutku Meho Kodro ili koju je nastavio da gaji od, od svojih prethodnika. A još jedno pitanje je to zašto se do sada... Nije pronašao neki igrač izvana za te pozicije koje škripe. Ja razumijem da je Vajlo Petev kada je došao počeo sa tom formacijom 3-5-2 jer u tom periodu smo imali Denisa Janela i Sinišu Saničen na koji je ipak igrao dobro, po mnogima ja se sjećam i ti neki komentara, neki su ga već tada stavljali i, i, i kao najboljeg BH defanzivca, čak i prije Anela, on jeste imao jedan dobar period, igra sa lijevom nogom i razumijem da je i vajlo petev, petev e, s tim htio da nekako sve trojica igraju jer, jer smo izgledali dobro a i vajlo petev je imao taj jedan defanzivni mindset, možemo slobodno reći međutim stvari su kasnije se promijenile promijenile su se i neke okolnosti a mi nastavljamo da isti da igramo istu formaciju iako ona očigledno Našem stilu igre, našem e, tom rosteru koji imamo ne paše. Tu naravno ne pomaže ni činjenica da smo promijenili dva selektora, da imamo dva selektora koji ja mislim kada bi ih privatno pitali koja je njihova favorit formacija da vam sigurno ne bi svi baš rekli 3 5, 2. Ali nekako nastavljaju tu praksu od ranije očekuju da, da će se stvari promijeniti, imam osjećaj da se nekako forsira taj vještački kontinuitet. Znate, da se možda pokaže, pa vidite mi, ipak imamo jedan kontinuitet, igraju ti igrači, igravaju se neki novi mladi futbaleri, igramo i dalje tu istu formaciju koju smo igrali par godina i slično. Znate, imam taj osjećaj da se stvarno pokušava nekako vještački praviti kontinuitet, a da se radi pogrešno. E, ako imaš formaciju e, 3-5-2. Ako imaš u vidu da ćeš igrati sa tri stopera, da želiš da igraš sa, sa wing backovima ili tim nekim krilnim futbalerima, onda bi najlogičnije bilo, i to ja mislim da ne trebaš biti ni bivši profesionalac kada je u pitanju futbal, ni neki veliki stručnjak ovoga sporta. Ali ja, a kao neko ko čak i ne poznajem futbal recimo, mislim da želim da igram sa tri defanzivca, želim da igram sa dva napadača ili sa dva krilna futbalera. Onda bi logično bilo valjda da ja zovem futbalere za tu formaciju. Da zovem futbalere koji mi trebaju na poziciji x, na poziciji y. To mi trenutno nemamo. Nam, mi zovemo igrače, kad kaže mi, selektor, jedan, drugi, treći, zovu igrače koji su zvali prijetodnice. Zovemo igrače koji su imali neku historiju u našoj selekciji. A mi ne zovemo igrače koji su u suštini ti futbaleri koji će moći da, da da budu taj stup koji ćemo na kraju moći da, da pogledamo i da se naslonimo na i da kažemo ok, možda je to bilo iznenađenje u tom trenutku ali očigledno da je postojao neki, neki svjestan misao zašto je taj igrač dobio poziv ili zašto je taj igrač igrao u datom trenutku mi to Nažalost, ne možemo trenutno reći za situaciju u Bosni i Hercegovini, to nije samo slučaj kod Mehi Kodre. Najbolje to pokazuje situacija i u ovoj utakmici, kada pred kraj utakmice imate 3, 4, 5 futbalera koji bukvalno blage veze nemaju šta oni rade na terenu. Znači, koja njihova pozicija, koji je, koja je njihova uloga, gdje oni trebaju da se kreću, gledaju nekako jedno drugo, mahu, mašu glavu, mašu rukama i onda izađemo i kažemo pa nismo imali sreće. Nema to veze sa srećom. Moraš postaviti igrače koje misliš da odgovaraju tvom sistemu i tvom stilu igre. Da li se Meho Kodro boji neke stvari promijeniti, da li ne želi promijeniti da li stvarno misli da je ovo najbolje što imamo ja to ne znam volio bi da to čujem od njega ali po meni čak ovo nije dobro ja sam spominjao da treba tu nove svježije krvi da, da, da se trebaju stvari promijeniti i da bi ja prvi bio taj koji bi rekao da nemam ništa protiv da se pozove čak i neki igrač za koji ja ne smatram da on treba da bude A reprezentativac Bosne i Hercegovine u slučaju da ta osoba ima određenu funkciju u ekipi, da za tu osobu kada pogledamo spisak ili kada čujemo od selektora možemo da saznamo da aha, ta osoba je znači pozvata iz tog razloga, njihova uloga je ta na terenu. To je dosta onda jasnije i dosta bolje, dosta konkretnije, pa ako hoćete dosta i lakše zaanalizirati jedna stvar koja mi smeta i koju spominjem, spominjem evo nekoliko i mjeseci pa čak možda i godina je ta da je meni neshvatljivo da mi eh, do sada Hajmo samo uzeti zadnji dvije, tri godine, da ne, da ne idem nazad 5-6 godina, ali evo dvije, tri zadnje godine. Mi imamo formacije, imamo pozicije e, na terenu koje očigledno škripe. Imamo deficit na nekim pozicijama. Tu pretežno mislim na pozicijama špica trenutno i e, pozicijama e, krilnih igrača. Kad kažem špica, malo je ironično kada pogledate na, da su na spisku 6-7 špiciva. Onda bi čovjek rekao, pa očigledno ne postoji deficit, ali to su brojke. Kao što su i u pitanju vezni red. Mi imamo tu nekoliko igrača koji dobijaju, i to će otvorno reći, ali bi pozve. Šta je poenta Sanjina Prcića koji ne dobije ni minutu igre u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, a je koji je drugi i treći na listi sa najviše, e, sa najviše nastupa iz Bosne i Hercegovine u Prvoj Ligi Francuske. I to je samo jedan primjer, ima tu koliko hoćete takvih. E, šta hoću da kažem... Ne mogu da vjerujem da, da u našem savezu nisu skontali kako da pokušaju jednog igrača, dvojicu igrača. Nebitno da li su oni sada neka svjetska klasa, ali samo da vidimo nešto novo, da su pokušali da kažu e, mi imamo problema na krilnim pozicijama, treba nam jedan lijevi. E, li, treba nam jedno lijevo krilo, treba nam jedno desno krilo ili treba nam jedna petica desetka, Nebitno. Evo mi smo bili u situaciji da sada da, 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 da smo ne znam ja, promijenili državljanstvo i Ovom igraču iz Hrvatske Ovom igraču iz Srbije Nebitno ovom igraču iz Dijajspore Pokušat ćemo sa njim da, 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 da promijenimo nešto Vidjet ćemo koliko on može da doprinese Reprezentaciji Bosne i Hercegovine Da nešto barem vidimo da, da, da vidimo da se tu stvari mijenjaju Da se stvari poboljšavaju Nego nama je i dan danas luka menalo Koji je meni veoma drag I čovjek, i futbaler I, i, i imao sam velike veliko ubjeđenje da će on postati možda naš današnji starter u A reprezentaciji nekada prije, prije nekoliko godina. Ali nama je i dan danas u 2023. godini Luka Menalo kao neki futbaljer koji, koji od kojeg mi očekujemo, koji mi kažemo je ja, on je pravo istinsko krilo. Pa onda se zove Jasmin Mešanović, kaže on je krilo. Pa Nemanja Bilbija kaže Kodro može igrati na krilu. Faktički nama je dan danas Edin Višća najbolje krilo bez ikakve konkurencije što imamo i to je, to je žalosno jer iako mi je Edin Višća drag, on je imao dosta loši nastupa za reprezentaciju, ali kada nam je on i dan danas najbolje krilo što imamo, iako ne igra za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, onda, mi, onda se mi stvarno moramo upitati pa šta mi radimo, šta ti ljudi u tom stručnom štabu, u tom nogometnom futbalskom savezu radi, kada nisu bili u situaciji da evo nekoliko godina nađu igrače koji će moći da pokrpe te pozicije koje trebaju. Njima je, i to ću reći sa argumentima, neću neću spominjati neke, neka imena ili slično kako znam, ali to za ovo garantujem što, što govorim. Nama je Anel Ahmedović, nama su Anel Ahmedović i Denis Hadžikadrunić pali u naručje bukvalno su nam pali u naručje i momci imaju i imali su veliku želju za igrom u reprezentaciju Bosne i Hercegovine i zato su oni tu. Ja ne želim ni da pomislim situaciju da mi nemamo futbalera poput Tahirovića eh, Ahmedođića ili Hadžikadonića danas da samo uzmem njih trojicu kao primjer, ili možda Amara Dedića da je imao nekakvu drugu filozofiju pa da, da, da je otišao da igra za Austriju. Znači kada pogledate cijelu tu situaciju sa futbalerima, sa tim spiskom a reprezentacije, mi možemo konstatovati da naš futbalski savez, iako su imali te neke napore u razgovorima sa tim pomenutim igračima, faktički nisu radili ništa da, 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 da popune barem i ove neke druge, hajmo reći manje e, rupe koje postoje i koje postoje duže vrijeme i za koje mi nemamo jednostavno načina i nemamo rješenja. I to je nešto što je po meni nešto na čemu je nogometni futbalski savez debelo pao. A kada već spominjem te igrače, potencijalne, potencijalne BH reprezentativce, kao i Anel Ahmedovića tu između prvog, želio bi da spomenem i njega u ovom kontekstu nakon ove dvije utakmice, jedino što mogu reći je Anele, Anele Vrace. Znači Anele, Potreban si nam najbolji defanzivac BiH bez ikakve konkurencije to nemam uopšte problema da kažem on je večeras odnosno kada je utakmica odigrata bio nam veoma potreban Trebao nam je futbaler, neko poput njega koji zna s loptom, koji se ne boji, koji je po meni, ja sam to u više navrata rekao, budući kapitan A reprezentacije BiH, jedan istinski lider na terenu, jedan Emir Spahić da ga tako nazovem, neko ko... Se vidi kada on igra na terenu da je u pitanju jedan vanserijski talent, vanserijski potencijal i možda malo sada i pretjerujem u nekim superlativima, ali ja stvarno imam veliko, veliko kako da kažem veliki respekt prema tom momku i mislim da je on nešto najbolje što se moglo desiti reprezentaciji Bosne i Hercegovine u zadnjih XX godina i žali me ova situacija, žali me ta eventualna suspenzija, iako je Vico Zeljković, predsjednik Saveza, to nekako i ublažio, ako čitate između redova, ali Anel Ahmedhođić nam je potreban i ja se nadam da će se ova situacija sa njim i sa njegovim ocem što prije riješiti i da će Anel biti dostupan već za naredne utakmice, ne zbog toga što ja mislim da mi imamo neke šanse i da, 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 da su nam te utakmice od nekog značaja koje su ostale u, u kvalifikaciju, u kvalifikacijskoj grupi, već da nam je potreban zbog same reprezentacije, potreban, potreban nam je da e, se i dalje razvija, da i dalje razvija tu defanzivnu liniju sa tim novim snagama poput Denisa, poput Anela, poput pardon, Amara, poput Jusufa i sl. Tako da Anele, ne znam ako slušaš ovo, ali ako slušaš vrati, trebaš, trebaš nam više nego što misliš. Meho Kodro, kada je u pitanju naš selektor, ja sam spomenuo u prošlom videu nakon utakmice sa Lichtensteinom da sve ono što smo mi do sada imali priliku da čujemo od Mehe Kodre kroz e, sve njegove preskonferencije koje je imao i ono što smo uspjeli da vidimo na samom terenu, da on meni ne ulijeva puno nade i da sam skeptičan kada je u pitanju Meho Kodro i da sam skeptičan kada je u pitanju koliko on može napraviti sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine. Ne mislim ja da je Meho Kodro puno loši ako je uopšte loši trener od Ivajla Peteva ili od Mehmeda Baždarevića ili Sušića ili ili Faruka Hadžibejića i slični mislim da su oni svi tu negdje bare-bare, ali lagao bi kada bi rekao da nisam očekivao više od Nehe Kodre, očekivao sam više u, u tom njegovom nekakvom pristupu samoj igri, samom e, pristupu kada su u pitanju igrači, E, faktički ono što je on jedino uradio za koje mi možemo, kroz ovih mjesec dana, za koje mi možemo da, da, da kažemo da je to njegov potpis je faktički suspenzija Anela Ahmedođića, jer po najavama i po onom što piše nogometni futbalski savez Anel je dobio suspenziju od saveza nekako na Amin e, Mehe Kodre jer očigledno selektor, selektoru se nije dopalo to što je uradio Anel Ahmedođić. Ali sve ovo ostalo, mi ništa novo nismo vidjeli, mi ništa e, jasniju sliku o reprezentaciji Bosne i Hercegovine nemamo, iako ne želim da budem previše grub prema Mehi Kodri, jer moramo shvatiti, ja se nekad zanesem u cijeloj toj priči. Meho Kodro je selektor Bosne i Hercegovine samo mjesec dana, to je veoma, veoma malo da očekujemo neke velike stvari. Ja to prvi mogu da razumijem i nekako čak i kada se zanesem u cijeloj toj priči da vratim film i kažem pa dobro, možda sam tu malo pretjerao. Ali ne očekujemo mi velike stvari. Ja se barem nadam da ne očekujemo velike stvari. Ja znam da su naši navijači specifični u tom segmentu, ali evo ja barem u svoje ime pričam. Ja ne očekujem neke velike stvari. Ja nisam očekivao 5-0 protiv Lichtensteina i 3-0 protiv Islanda. Nisam očekivao neku tiki taku, neku fantastičnu igru, neke izjave selektora za koje ću ja reći pa ovo je najbolji selektor na svijetu, vidi kako je dobar, vidi, vidi što priča lijepo i tako dalje. Ne radi se o tim promjenama kada ja pričam o, o, o tom aspektu. Već pričamo o onome da mi moramo da vidimo barem nešto, da nam ulijeva neko samopoznanje, neku nadu bolje sutra sa tim istim ehom kodrom. Neki trenutak na utakmici, neki segment utakmice, da li je to neki napad, neka izmjena, neka promjena formacije, možda neka uigranost koju nismo vidjeli do sada, pa ako hoćete neka možda izjava na preskonferenciji, nešto novo, nešto novo, mi ništa nismo čuli, mi ništa nismo vidjeli. Mi sve ovo što imamo trenutno sa Mehom Kodrom, smo imali i sa Farkom Hadžbegićem. I zbog toga ja mislim da čak i ovi neki natpisi kao Meho treba dobiti otkaz i slično Ko garantuje da će išta biti bolje i nakon Mehe Kodre i mislim da bi na kraju krajeva bilo i nefer prema samom čovjeku da se da otkaz nakon dvije, tri, četiri utakmice nebitno. Već ako ste jednostavno odlučili da budete takvi mangupi kakvi jeste, a to mislim na e, izvršni odbor Nogometnog futbalskog saveza Bosne i Hercegovine, onda pustite čovjeka da odradi ove kvalifikacije do kraja, tu mislim i na Baraž, pa ćemo vidjeti šta onda dalje. Ali opet kažem kada je u pitanju Meho Kodro nažalost ništa novo nismo vidjeli nešto bare malo što bi nam dalo nade barem ja to nisam vidio ja možda griješim ako vi imate drugačije mišljenje slobodno to eh, podijelite u komentarima is, u komentarima ispod pa da vidimo možda sam ja ipak nešto promašio ali kada gledam o, ovu postavu na terenu ovu formaciju o, o, ovu ovu bezidejnu igru koju igramo i onda te izjave na preskonferencijama bukvalno tu nema nikakve razlike između njega, između Faruka, Begića pa i između Vajla Peteva i sl. I to je nešto što kao što sam spomenuo, nakon utakmice protiv Islanda, ne, ne ulijeva mi puno nade u, u neko bolje sutra i zbog toga sam skeptičan kada je u pitanju Meho Kodro. Jasno je da on nema čarobni štapić, jasno je da on ne može doći za dvije sedmice i promijeniti cijelu sliku reprezentacije Bosne i Hercegovine. Ali da mora, bolje mora. Da je moralo se pokazati nešto novo, moralo je se. Mi... Tu situaciju nemamo i zbog toga ovo što govorim je nekakav i logičan slijed tog događaja. Onda još jedna stvar koju bih želio da spomenem i bio sam veoma, hajmo reći, ljut kada je saopštio spisak, a to je taj famozni B spisak igrača koji je alibi spisak. Taj spisak nema nikakvu funkciju iako on u teoriji je dobar i podržavam da se ima takav spisak jer to je nekako. I, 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 i slika da vi imate ozbiljan stav i da vi uvijek imate znači jedno razmišljanje šta ako se desi ovo, onda moramo da, djeli, da, da, da odmah da eh, odma reagujemo, a ne da čekamo neke eventualne. Eh, druge posljedice i to je ok ali kada vi na tom istom B spisku imate futbalere koji su na, na, na tom spisku isključivo zbog toga zato što su igrali 5, 10, 15, 20 ili 30 utakmica za reprezentaciju Bosne i Hercegovine kroz historiju a ne zbog toga što su ti igrači stvarno zaslužili da budu na B spisku da su ti igrači ti koji mogu da donesu nešto novo u slučaju nekih povreda ili u slučaju da, da, da neki igrač odustane da igra od reprezentacije i kao što su bili neki natpisi u BH medijama kada je u pitanju Anel. Naravno, to je, da sad ne spomenem neku ružnu riječ, nećemo o tome. Znate, već vi na BS pisku imate futbalere poput Eldara Čivića, imate futbalere poput Luke Menala, poput Sinšin Saničana, znači, bukvalno, alibi pozivi. I tu je... Također po meni meho kodro pao na ispitu već sada i nešto što mi ne ulijeva nadu kada je u pitanju on. Jer ne znam da li je on krojio taj spisak, ja bi prije, iako nemam dokaza, rekao da je taj spisak njemu nekako dostavljen i da je, to, da je taj spisak e, nekako odgovor saveza i, i odgovor tobože reprezentacije i selektora da je Imali smo neka pitanja na preskonferenciji za neke igrače koji su igrali, sada i nema, pa ćemo ovako to uraditi, fino lijepo, stavit ćemo i to Bože, na spisak, pa ako dobiju poziv, ne dobiju, ali evo možemo baram reći da su tu potpuno pogrešan pristup cijeloj priči. Potrebna nam je nova krv, ako to do sada nije bilo evidentno za ljude, u Savezu i za razne navijače i uposlenike, stručnike, nazovite i kako hoćete, to je sada jasno. Međutim, teže od očekivanog ćemo doći do te svježe krvi, do ti novih igrača, jer nemamo veliki bazen kada su u pitanju potencijalni BH reprezentativci i nemamo čak i za ove koji mogu igrati za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, Njihov kvalitet možemo, možemo diskutovati da li su oni baš dobar izbor ili ne. Ali je po meni barem očigledno da nam, da nam treba nešto novo. Da ne pije više vode priča o trenutnoj selekciji Bosne i Hercegovine kao nekoj selekciji za koja, koja će se preporoditi nakon jednog ili drugog ili trećeg dana mi smo u komi mi, mi nama ne treba buđenje Ma, nam, mi trebamo da da, da da progledamo znači mi, mi uopšte ne gledamo mi, mi žmurimo evo već nekoliko godina i zbog toga mislim da nam trebaju novi igrači da li to bio jedan dva tri igrača nebitno ali nam treba neko novo Nek, ne, neki igrač koji će moći da da, da u prvoj utakmici recimo da odma dokaže da, da je on taj futbaler koje, za kojeg se treba računati. Pa čak i da bude neko koji možda se ispostavi da nije baš taj kvalitet koji mi očekujemo, ali barem da si nešto pokušao, nešto si novo uradio, to se doveže i na onu priču koju sam spomenuo zašto se ne zovu igrači koji trebaju toj formaciji ili koji mogu da, da, da odigraju u, u, u formaciji koju želiš i koju igraš. Opet kažem, teže od očekivanog, ali to je na kraju krajeva njihov posao. Oni su plaćeni za to, on, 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 to, je njihov, to je njihov zadatak. Možemo mi pričati na, kao navijač, kao neko ko ne radi o tome da li su te stvari potrebne ili ne, ili kako doći do ti e, novih igrača, ali ja opet to kažem, to je njihov posao. Do it, što bi rekli. Kada već spominjem navijače, dotaknut ću se malo i o navijačima naše zemlje. Puno je tu komentara da se sada tvi trebaju otjerati od Ibrahima Ševića do, do, do Edina džeke, da nam više ne treba Ane Lahmedođić, da Amar Dedić možda i nije taj igrač koji mi mislimo da jeste i tako dalje što su po meni velike nebuloze ne mogu se svi igrači otjerati razumijem ja frustraciju ali moram isto osjećam neku odgovornost da, da to kažem e, da pljuvanje nigdje ne vodi i da ako želimo kao navijači doći do nekog zrelijeg zaključka za neke stvari da moramo imati više konstruktivnih dijaloga i, i u dijalogu tom e, pokušati da, da iskažemo šta je to što je dobro šta, šta je to što ne funkcioniše ili zašto neke stvari moraju bolje Spomenuo bi i BH fanatiko se u tom aspektu, ja imam poštovanje prema toj grupi jer mislim da su jedna od rijetkih navijačkih grupa u svijetu koja ima toliku volju i želju za zapraćenjem svih selekcija Bosne i Hercegovine, nebitno u kojim sportu i slično, ali lagao bi kada bi rekao da nisam razočaran u, na tu navijačku skupinu koju ja opet kažem poštujem zbog svega onoga što ona predstavlja, pogotovo u nekim e, ranijim e, periodima e, kada Bosna i Hercegovina kao reprezentacija možda nije bila najbolja, kada smo imali neka veoma vruća gostovanja i slično, a oni su išli, predstavljali našu zemlju, rizikovali svoje živote i zbog toga oni imaju moje poštovanje i ja ne želim da ovaj dio se svati pogrešno u tom aspektu. Ali kada vidim sve što se dešava u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, u nogometnom futbolskom savezu Bosne i Hercegovine, kada vidimo kako uposlenici, pa čak i oni na, najvi, na, najvišim funkcijama, prave od nas navijača budale. Prave budale od nas, a od te skupine ne čujemo nešto previše, pa evo čak i na Islandu nismo ništa čuli, bilo je ti neki e, skandiranja protiv Luksemburga, Vico odlazi, trajalo je par minuta i od Luksemburga do danas puno se stvari nije promijenilo i ne razumijem zašto je sada Vico ostani, a zašto je prije mjesec dana bilo Vico odlazi. Eto, to sam želio da, da, nekako spomenem. I spomenuo bi još e, i to da nekako moj cjelokupni komentar kada je u pitanju ova situacija u reprezentaciji Bosne i Hercegovine se može da stavi u to da nema posljedica za uposlenike koji biraju selektore, koji biraju te takozvane stručne ljude, svi rade šta žele, šta im čefne, poručio bi svima njima preuzmite malo odgovornost ako do sada niste bili na nivou ako do sada niste radili kako treba ako ste uzimali e, pogrešne poteze e, radili loše stvari iako ste možda imali dobru namjeru ali pokazalo se da nije dobro onda je ovo trenutak da kažete sami sebi dobro moramo sada biti bolji i svi mi ne samo igrači ili futbaleri ili navijači ili nebitno. Preuzmite odgovornost, pokažite ipak da vam je donekle stalo do ove reprezentacije, ne morate se igrati toliko e, sa našim živcima, sa našim životima, sa, sa svim ostalim. Nelogično je da, da imate ovoliko loših poteza u futbalskom savezu bilo koje države, pogotovo neke tobože demokratski kao što je Bosna i Hercegovina, a da nemate bukvalno nikakve promjene, ni u nekim manjim strukturama, ni u izvršnom odboru, ni kada je u pitanju naš predsjednik Vico Zeljković. Niko ne želi da preuzme odgovornost, niko ne želi da kaže ja sam pogriješio ili mi smo uradili, ja su se malo vadili nakon smjene Faruka Ađbegića, ali to je nedovoljno. To je nedovoljno. Ja bi kao prvi bio Sretan i u ovom vremenu kada situacija tako loša kakva jeste, da izađe neko iz nogometnog futbolskog saveza, da se pa čak i neke kozmetičke stvari predstave, da se možda dozove neka sjednica ili nešto, da se pokaže navijačima da je nama stalo do rezultata, da nama nije svejedno što reprezentacija Bosne i Hercegovine igra tako loše što, što su se navijači počeli da okreću... E, protiv nas i slično ništa mi ne vidimo u nogometno futbalskom savezu ništa ne rade i onda kažu pa navijač su ovakvi navijač su bezobrazni navijaču ne navijač su kako dobri navijači su fantastični kakve vi navijače gospodo zaslužujete i za sami kraj ovoga dijela spomenuo bi neke vide koji su u pipelineu, što bi rekli, koji ćete imati e, dostupne uskoro, neki će biti već e, za, za par dana nadam se da će do kraja sedmice sva tri videa biti e, na YouTube kanalu Igraj Lopte, ako ne onda veoma e, ubrzo nakon toga, prvi video koji možete da očekujete će se ticati BH medija i općenito medijske scene u našoj zemlji kada je u pitanju futbal, reprezentacija, nogometni futbalski savez, eh, tako da to možete da očekujete veoma uskoro. Ima neke zamjerke na rad naših novinara, na rad pojedinih portala kada je u pitanju barem taj sportski segment, nećemo eh, skretati na neke druge teme, eh, imam osjećaj da je kod nas ili, ili, ili ništa ne valja, ili, ili se ništa ne piše i onda imate takvu situaciju kako imate da nema nikakve sredine, već jednostavno svako je general poslije bitke, gleda se kako navijači osjećaju ako navijači su bijesni mi ćemo možda izbaciti neki tekst koji je bijesan ako navijači šute ako je sve lijepo nećemo ni mi puno mrdati taj, taj čamac nećemo se zamjeriti nogometnom futbalskom savezu i tako dalje mislim da je ta situacija dosta bolja ali da mora biti i, i dosta profesionalnije na tom aspektu i zbog toga odlučio sam da posvetim jedan video i tom, našom, tom našem sportskom novinarstvu u, u, u bosni i hercegovini Drugi video koji će izaći tiče se predsjednika nogometnog futbolskog saveza Bosne i Hercegovine Vice Zeljkovića. Analizirat ćemo njegovu preskonferenciju e, prošle sedmice i e, izjave nakon Islanda veoma interesantna izjava, razgovor sa Vahidom Halilhođićem, spominje Vicu Zeljković, e, kao i neke najave velikih rezova i promjena. Vidjet ćemo kakvi su to veliki rezovi i promjene. E, to je također nešto što možete da očekujete. I još jedan video koji će biti uskoro dostupan na YouTube kanalu, tiče se naše e, mlade selekcije. E, bit će vam e, dostupan na, na kanalu Igraj lopte Tu ćemo analizirati situaciju u mladoj reprezentaciji koja je pa hajmo reći završila kvalifikacija nakon dva kola samo i dva poraza od Slovenije i Austrije u onako teškoj grupi. Mislim da i ta reprezentacija zaslužuje pažnju i neki igrači iz te reprezentacije koji ću ja spomenuti, koji su po meni možda već sada, e, ako ne kvalitet za reprezentaciju, onda barem neki igrači koji bi se trebali e, približiti A-reprezentaciji Bosne i Hercegovine. Za ovaj video to bi bilo sve, dragi slušaoci. hvala vam što ste izdržali, ako ste izdržali cijeli ovaj video sa mnom, bilo je to i naporno i snimati i praviti jer ova situacija je veoma naporna i sigurno se slažete sa mnom kada to kažem, ali hvala vam na pažnji, hvala vam na podršci koju pružate ovom kanalu i svem onome što ja radim i što igra i lopte predstavlja, nećemo previše o ovim utakvima, možemo samo da konstatujemo reprezentacija Bosne i Hercegovine pobjedila je Lichtenstein 2-1, nakon toga izgubila protiv Islanda 1 nula i šanse za plasman su nam realno 0 procenata, imamo taj baraž koji imamo, možda ćemo i u nekom periodu za par sedmica kada se budu bližle i utakmice, druge utakmice, drugi ciklus utakmica, posvetiti pažnju i tim eventualnim baraž utakmicama, malo analizirati situaciju, tada će već mnoge stvari biti jasnije, ali za ovaj put ćemo, kao što sam rekao, staviti tačku ovdje. Hvala vam još jednom od srca na podršci koju pružate i na svim dobronamjenim savjetima koje imate. Mi se čujemo u nekom drugom videu.